Ponosan sam sada što sam glas svoje generacije i u ime generacije želim da zahvalim kao prvo svim osnovnim školama gdje smo stekli naša prva obrazovanja. Zatim svim srednjim školama gdje smo proširili ta obrazovanja i naučili kako da budemo budući intelektualci. Zatim našim roditeljima koji su nas naučili da budemo dobri ljudi. I na kraju gradu Užicu koji nam je sve ovo omogućio, pratio naš rad i nagradio to što smo radili. Sada idemo na fakultete sa lijepim sjećanjima iz grada. Iako grad budemo potrebni i bude nas pozvao, mi ćemo se vratiti.